Namjera je da iznesemo, obzirom na dosta bure i polemika interesa javnosti koji je izazvala tema GUP-a na sjednici gradskog vijeća prošle tjedan, znači ovdje nam je namjera da iznesemo nekako viđenje SDP-a kao stranke cijele te problematike. Prvo što bi ti želio napomenuti je činjenica da vjerojatno nikad nije napravljen GUP koji odgovara svim ljudima. Također, gotovo bi se moglo kazati da ne postoji nijedan GUP kojem svako nema bar jednu zamjerku ko se njega uhvatio. Dakle, riječ je o dokumentu u kojem se susreće puno interesa, koji pokriva jedno jako veliko područje i gotovo ga je nemoguće napraviti bez nekakvih većih ili manjih grešaka i naravno nezadovoljnih aktera koji će naći nešto da im u tome ne valja. Tako i ovaj GUP ima određenih svojih sigurno nedostataka, kao i svi, i kao i dosadašnji GUP-ovi i grada Šibenika, ja mislim i svi drugi GUP-ovi svih drugih jedinica, i prostornih jedinica. Ali naš je stav da je i on ovakav kakav je sa svim svojim nedostacima bolji od ovoga koji je trenutno na snazi, koji tu stoji 20 godina i preko 20 godina i na neki način već dosta vremena se pokazao kao jedan od faktora ograničavanja razvoja Šibenika. Osvrćući se na nekako samu polemiku koja se oko GUP-a pokrenula, opet se ne možemo oteti dojmu da kolege iz HDZ-a iznoseći neke svoje primjedbe, o čemu će malo više se kasnije Branko osvrnuti na sam GUP, ponovo se postavljaju praktički ono, uvijek kontra što bi rekla TVF takva sorta. Naravno, kad nije problem, to je svako ima pravo na svoje mišljenje, posao je oporbe da upravo bude protiv, ali mislim da, ne da uvijek bude protiv, da ne kritizira one poteze koji ne smatra dobrima, no naprosto mi je već malo čudno da je, ali apsolutno ni jedan potez gradske uprave, neovisno o tome na kakav odjek naišao u široj javnosti, nije se napravila da HDZ na njega nije reagirao i počeo ga kritizirati, više manje neovisno o tome, kažem, kako utiče na budućnost grada. S druge strane, tome se usmjerava naprosto cijeno toga je zaustavljanje razvoja Šibenika, gdje bi mogli na neki način se osvrnuti na prostorni plan županije u kojem najveći dio primjedbi zahtjeva grada nije uvažen, u prvom redu blokirano to širenje grada na zapad, a na jednoj višoj razini praktički napravljeno je nešto što nekakve temeljne postavke remeti, a to je uskraćuje gradu Šibeniku pravo da odlučuje kako će upotrebljavati svoj prostor. I još samo dvije rečenice o samoj situaciji, znači koja se u gradskom vijeću koja se dogodila, koja je rezultirala iskidanje nove odluke. Praktički gradsko vijeće grada Šibenika došlo u jednu poziciju da je nespremno preuzeti odgovornost za donošenje bilo kakvih odluka, tako da nešto što prolaze samo one rutinske odluke, to mi se čini da kao tijelo postalo, čini nam se kao tijelo da je postalo jedan također ograničavajući faktor razvoja.